Kao što sunce, kada izađe ujutru, okupa na svojom svjetlošću i obasja puteve ovozemaljske kojima idemo. I kao što nas svjetlo sunčeva grije, svjetlo od sunčeva, dakle, stvorena svjetlo, stvorena toplota, stvorena od stvoritelja nebeskoga Tvorca, nebe i zemlje i svega vidljivog, Boga našega, žene Trojice. I kada je Gospod tako ustrojio da sve što bliže po ovoj zemlji, sve što plodi po ovoj zemlji, sve što raste na ovoj zemlji, ne može da živi, da raste, da voda, da živi, da vidi, da osjeti, bez tog sunca, bez te sunčeve energije, bez te sunčeve toplote, bez te sunčeve svjetlosti. Šta se biva onda sa suncem duše naše? Jer čovjek nije samo tijelo, nego čovjek je duhovno biće koliko i tjelesno. Čak sad više pretežnije ono duhovno od onoga tjelesno. Jer ovo tjelesno što hranimo, crnima ga hranimo, zemlji se vraća. A ono duhovno, duša naša, ona je vječna, ona ne prolazi, ona će u vječnosti da živi, ili će u vječnosti ne dao Bog da se pati, da živi u tami, kao i na ovom svijetu. Draga braćo i sestre, ova zemlja, ovaj život koji je ograničen vremenom, ograničen prostorom, to jeste ograničen smrćom, taj život nije ništa drugo nego tek predsovlje, tek predukus života vječnog. Života radosti vječnoga ili života tame, muke i škrguta i plača vječnoga, kako kaže se Sveto pismo. Šta je to sunce duše naše? Šta je to što svijetli duši našoj, što grije dušu našu, što stvara, da kažemo tako, fotositezu duše naše? To je Gospod naš, Isus Hristos, koji izliva od sebe blagodat Božju, Duha Svetoga i hrani nas sa njim. Bez toga naš život bi bio tama, naš život bi bio tuga, naš život bi bio patnja neprestana i neprolazna. Tama najkrajnja, najcrnja, i ne samo najkrajnja i najcrnja, nego što je najgore, neprolazna. Nikada ne bi došlo do svitanja, do vječnog popodneva. Vječnog popodneva je liturgija, draga braćo i sestre. Ovdje vrijeme staje, na liturgiji se ne žuri. Tu sam Gospod sebe prinosi na žrtvu i sam se daje nama s njima pristupimo. I mi, svako po svojoj moći, svako po svojoj snazi, postom, molitvom, trudom, pokajanjem, skrušenošću, srcu svojem, praštanjem, pristupamo i sjedinjujemo se sa njim, pričešljujemo se s njim. Jedno od tih sunaca, draga braće i sestre, je i ovaj današnji praznik koga proslavljamo. Praznik Hristovog preobraženja na gori Galo. Praznik kada taj bogomladenac koji je istinski čovjek, jer je to pokazao bivajući gladan, bivajući žedan, bivajući umoran, osjećajući strah, osjećajući bol. Sve to imamo u pismu da je to Gospod osjećao i bio je, dakle, istinski čovjek, jer njegova je bila žrtva bila uzalud. Dakle, čovjek kao i svima. Ali Gospod je imao dvije prirode, čovječansku i božansku. I upravo ovaj dan koji mi proslavljamo, iz njega isijava ta božanska priroda, ta nestvorena svjetlost, ta nestvorena energija. Dakle, ne energija koja je stvorena, ne
svjetlost koja obogotvorava, koja grije, koja daje život, koja daje osvjetljenje ne ovih zemaljskih puteva, nego onih puteva koji vode u Carstvo nebesko, puteve koje ne vidimo, draga braćo i sestre, ovim očima. Jer, nažalost, čuvni čovjek, fizički čovjek, koji ne vidi ono duhovno, on vidi puteve do kafane, do grijeha, do bluda, do razbrata, do srebroljuda, do mnogih drugih bolesti, mnogih drugih grijehova, mnogih drugih strasti i svojih potreba da bi samo zadovoljio čuvnog čovjeka. Ali duhovni čovjek vidi druge puteve. Taj put je mnogo uži, mnogo teži. To je put na goru Tavu. I zato se Gospod i popeo na goru, jer s tim nam pokazuje da bi vidjeli njegovu božansku prirodu, da bi se i mi ogrijali tom svjetlošću. Moramo se penjati, draga braća i sestre. A penjati se nije lako. Kaže Petar Gospodu: Gospode, dobro nam je ovdje biti. U toj rečenici sažeta je sva smisla ovog evanđelja. Dobro nam je ovdje biti. To je čovjek koji prosto nije imao šta drugo nego da kaže i nije imao potrebe da kaže drugo. To dobro nam je ovdje biti u sebi Gospod. I on kroz to proslavlja Gospoda. On je prosto našao smisao svojega života da mu je dobro pored Gospoda biti. Zato i mi, draga braćo i sestre, približimo se uz Gospoda, zavucimo se pod put od kaljnih njegov. Dođimo pod domopor njegov, u hram njegov, na liturgiju njegov. Da živimo u zajednici hrišćanskoj, kao što su to i kada živjeli naša braća i sestre, od početka vijeka do danas u blagoslовlju. Da ne bude među nama podjela, da ne bude među nama koje kakve frakcije, da se ne dijelimo po svemu i svačemu, nego da nas jedinjuje Hristos. Da Hristos bude među nama, a svi da odgovaramo jesti biće. Hristos, Gospod Bog naš, koji se preobrazio na gori Tavu i čiji praznik danas proslavljamo, da nas obasja svjetlošću svojom, kao tada na gori Tavu, tako i danas ovdje nas sve prisutni, koji smo došli da se poklonimo imenu njegovom, koji smo došli i primjeli evo ovdje plodove ovozemaljske, koji su simbol onoga što je Gospod rekao da ćemo s mukom ženu obrađivati i od toga plodove jesti. Evo prinesli smo te plodove Gospodu, jer znamo i svjesni smo i u dubini duša naših znamo da ne biva ništa bez blagoslova Božije. Ako Gospod ne pusti kišu, neće biti kiša. Ako Gospod ne da plodove i rod, neće biti roda. Vidimo danas kako čovjek sve više pada i blizi u grijeh i kako se više sve udaljava od Boga, kako su sve više nastupile i suše, poplave, i zemljotres, i požar, i kakve najezde, bolesti, štetočine. Trujemo tu hranu da bi trovali onda sebe, zar ima većeg prokletstva, drago braćo i sestre? Pa zar ima nešto veće nego ovo, da osveštavamo Duhom Svetim? Naše svete knjige su pune molitava za blagosilja, za odgnanje svega onog što je nečisto, a za prizvanje svega onoga što je blagosloveno. Zato prigrlimo blagoslov Božje i ovako svake godine i na Vaskrs prinosimo jajan osvećenje i kada se med vrca med i kada se grožđe bere iz smokve i nar i voće i sve ima svoje običaje u našem narodu, toliko je to utemeljeno da prinosimo vino i da to s pažnjom donosimo. Ne bilo kako, da to bude ukrašeno, da to bude svečano, da to bude nekakvim korpicama, sa onim što imamo, da se vidi ta radost koju mi osjećamo od ovog praznika, a ne to da bude onako usput. Eto neka bi Gospod blagi, koji se preobrazio na goru Tavu i sijavao svjetlošću božanstvom, okrio apostole koji su rekli: dobro nam je ovdje biti, Gospode, da tako i mi približimo se Gospodu, da se popenjemo na goru moralnih vrlina,
se popenjemo na goru ispunjavanja zapovjesti Božji i onda ćemo i mi vidjeti svjetlost, neprolaznu svjetlost božansku, svjetlost koja je sijala iz Gospoda, koja će nas vječno grijati i vječno nas usjedivati. Njemu, Gospodu Bogu našemu Isusu Hristu, Sinu Božjem, Otcu nebeskom i Duhu Svetom, Svetoj Trojici, neka je slava i hvala za sve vjekove vjekova. Amin. Amin. Recimo mi